Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Osjetljiva na propuh i zimu, ja uživam sa svojim suprugom u šetnji po Westgateu. Prekrasna crvena kuglica, palme, rogonja, jelen, predivan. Krasni rogovi, kuglice, žuta kuglica, crvene kuglice, žute kuglice, okićeni stup, kupola, palme, jelen, u trku. Sve to u iščekivanju Božića i Nove godine. Do sljedećeg susreta. Bog!